U samostanskoj dvorani Hercegovačkih Franjevaca u Zagrebačkoj Dubravi na predstavljanju knjige Međugorje prvih 7 dana tražilo se mjesto više. Knjiga je to Darka Pavičića koja na 14 poglavlja rekonstruira prvih 7 Gospinih ukazanja te tako čitatelju prepričava ono što je trajno obilježilo ovo malo hercegovačko mjesto. Knjiga je namijenjena svima i onima koji vjeruju u Međugorje i koji ne vjeruju. Dakle, pristup je dokumentarac, dakle ja sam napravio dokumentarac u pisanom obliku kroz dane, prvi dan, drugi, peti, šesti i nakon sedmog, nakon tjedan dana, što se događalo u tom turbulentnom vremenu, što su vidioci radili, što su razgovarali, kako su reagirali njihova okolina, fratri, što se tada dogodilo u tome trenutku u Međugorju i što je to što je preokrenulo cijeli svijet u svega nekoliko dana. Dakle, u knjizi nema ni malo mene u biti. Ja sam samo dao svoj novinarski talent i znanje i vještinu da bih svu dokumentaciju, sve što sam prikupio, stavio u tu knjigu. Knjiga je idealna za sve one koji međugorski fenomen još uvijek ne poznaju dovoljno dobro. Njezino bogatstvo čine brojna istražena literatura, razgovori s vidiocima, mještanima ove župe i njihovim župnicima. Poseban dio čine zapisi audiokazeta koje je s vidiocima snimio tadašnji međugorski župnik Fra Jozo Zovko. Ova knjiga je u stvari dio našeg hodočasničkog iskustva. Čovjek je u biti radoznao i traži pitanje, traži odgovore, želi postati dio te priče. I mogu misliti kad čovjek čita ovu knjigu, to je živa knjiga, živi događaj, postaje netko tko, evo, hajde neka još informacija, nego postaje dionik toga procesa, postaje sam hodočasnik i sam sebe i svoj život investira u tom. Dakle, postajemo dio toga svega. O knjizi je govorio novinar Žarko Ivković, koji također godinama proučava međugorski fenomen. Kaže kako knjiga dolazi u pravom trenutku. Papinim imenovanjem monsinjora Henrika Hozera apostolskim vizitatorom za Međugorje, to mjesto ušlo je u novu eru, kaže Ivković. To znači da Međugorje koje je do sada bilo brutalno, ja bih rekao, podvrgnuto osporavanjima, sumnjičenjima i tako dalje, sad je ušlo jednu mirniju fazu. To ne znači da će se dogoditi brzo priznanje. Međutim, Vatikan je preuzeo kontrolu. Izuzeo je župu Međugorje izvan jurisdikcije mostarskog biskupa koji je, kao što znamo, jedan od najvećih osporavatelja međugorskog fenomena. I on se brine sada za jedan kvalitetan pastoralni rad, Henrik Hozer, jel? I sve ovo što radi Vatikan vodi zapravo prema ukazanju koje nije bitno, ona se neće dogoditi tako brzo, ali mislim da to za međugorski fenomen uopće nije bitno, jer on živi, preživio je dakle gotovo 40 i živjet će i bez ikakvih problema i dalje. Ivković je spomenuo i Međunarodno istražno povjerenstvo Svete stolice za Međugorje, s čijim je radom Papa Franjo vrlo zadovoljan. Ja ne sumnjam da je Papa zadovoljan, dakle ne sumnjam u njegovu ocjenu. Međutim, ono što je mene iznenadilo, zašto je povjerenstvo predložilo Papi da prizna samo tih prvih 7 ukazanja? Meni je to neobično, zato što ako imate, dakle oni su vidiocima povjerovali u tim počecima, a onda poslije sve ovo što se događalo gotovo 40 godina, oni im zapravo ne vjeruju. Rekli su, to nam je sumnjivo, to neka se i dalje istražuje. Dakle, po meni je to neobičan kriterij. Ono što prema Ivkoviću ostaje nejasno je razlog zbog kojeg Međunarodno istražno povjerenstvo nije tražilo od vidjelice Mirjane Dragičević-Soldo tajanstveni predmet na kojem se, kako vidjelica tvrdi, nalazi 10 međugorskih tajni, a koje je primila izravno od Gospe. Jer ona je u svojoj knjizi napisala da bi ona to dala ako bi to Papa zatražio. Dakle, moje pitanje je zašto komisija to nije napravila. Meni, ja to ne mogu objasniti. Osim toga, ako dodamo tome podatak da vidjelica Vicka, koja tvrdi cijeli svih ovih gotovo 40 godina, da je njoj Gospa diktirala životopis i ona je sabrala to u nekoliko bilježnica i ona to ima kod sebe. I ona čeka trenutak kad će to objaviti, veli bit će to najčitanija knjiga na svijetu. Ok, nema problema. Ali dakle, to je još jedan bitan element međugorskog fenomena i zato je meni čudno
zašto ova komisija nije tražila od njih da to vidi i da to istraži. Član komisije Pater Mijo Nikić također je govorio o knjizi. Na ova pitanja nije mogao odgovoriti budući da je pod zavjetom šutnje. Objasnio je kako je moguće, kada su u pitanju autentične objave, tvrditi da je samo jedan njihov dio ispravan. Onda je duša toliko ponešena da ona ne razlikuje onaj kraj autentičnog ukazanja ili viđenja, nego je toliko ponese taj doživljaj da u tom drugom razdoblju mogu u dušu doći neke spoznaje koje dolaze bilo od vlastite psihe iz podsvijesti ili iz vanjskog utjecaja od zlih duhova ili od ljudi nekih, a da osoba sama to ne može do kraja razlučiti je li to od Boga ili od čega drugoga, i ona sama ne može to do kraja razlučiti jer je toliko uključena u taj proces. Za ono što se dogodilo nakon prvih 7 dana i autor ima objašnjenje. Ne bih to dijelio da je jedno istina, drugo nije istina, jer tamo nalaz govori vrlo je slojevito, dakle oni su glasovali na nekoliko razina o nekom problemu. Jednom dijelom su bili većinski za, u drugom ne, pa polovično i tako dalje. Dakle, što se događalo tih dana iza tih 7 dana? Naime, tada je došla silovita masa svijeta, komunistička vlast je pritisnula tu djecu, ljudi su ih maltretirali, pitaju ovo, pitaj za mene, pitaju. Dakle, oni su bili izbombardirani onim što im se dogodilo, nisu znali da im se Gospa može ukazati, i još ovim što je svijet pritisnuo na njih silnim progonom koji se nad njih nadvio. Autora su posebno impresionirali vidioci svojom jednostavnošću i običnošću. Nisu se uzoholili, kaže Pavičić, zbog čega se može vidjeti kako su događaji stvarno autentični. Dodajmo ovome kako je Papa Franjo nedavno odobrio organiziranje hodočašća u Međugorje, što je još jedan od pokazatelja budućnosti ovoga mjesta.